Gospođe i gospodo, dobre večer i dobrodošli na svečanost otvaranja nefrološkog simpozija koji se u povodu proslave 25. godišnjice rada dijalize u Sisku održava pod pokroviteljstvom Sisačko-moslavačke županice Marine Lovrić-Mercel u organizaciji Sisačko-moslavačke županije, Opće bolnice dr. Ivo Pedišić Sisak i Hrvatskog društva za nefrologiju, dijalizu i transplantaciju. Evo mi sad slavimo 25 godina rada naše dijalize. Večeras i sutra to je nefrološki simpozij gdje su nefrolozi iz cijele Hrvatske. Zahvaljuje se našoj županici koja nam je pokrovitelj ove svečanosti, jubileja. A naročito su me razveselile njezine riječi koje sam čuo malo prije da će sljedeće godine biti nova zgrada. Mi smo zapravo jedan film u kojem je taj projekt, te nove zgrade, završetak filma koji ćemo biti večeras, a nadamo se da će on zaživjeti. Pa i da ja prije mirovine još radim i u novom prostoru dijalize. Mi smo do sad napravili preko 250.000 dijaliza u Sisku, kroničnih, stotine akutnih, kontinuiranih metoda, radimo sad i plazmaferezu, a kad dobijemo novi prostor, bit će bolje našim bolesnicima. Uvjeti rada će biti i za nas bolji, ne samo za bolesnike. Mi trenutno imamo, kad smo krenuli prije 25 godina, onda smo imali 47 bolesnika. Sad imamo 110 bolesnika na dijalizi koji idu tri put tjedno po 4 sata. Pa sa stručnjaka uvijek manjka. Sad kad uđemo u Europsku uniju, vjerojatno će i manjkati, ako uđemo, još i više. Međutim, sada je osim mene još dvoje mladih liječnika ekipirano u dijalizu i taj broj od tri doktora plus ove kolegice koje s nefrologije koje pokrivaju peritonijsku dijalizu je zadovoljavajući. Mogu reći da mi je zaista čast i veliko zadovoljstvo biti ovdje među svojim prijateljima i koliko vidim, moj prijatelj Slavko je jako dobro pripremio ovaj naš skup i obljetnicu koju slave, što je zapravo za medicinu, a posebno za nefrologiju i dijalizu u našoj državi zaista bitna činjenica. Znači, možemo reći, svaki veći grad, ne samo veći grad, nego i županija, imaju dobro razvijenu djelatnost nefrologije i dijalize. Pa sigurnost naših građana je na zavidnoj visini. To moramo ustvrditi. Znači, bilo gdje u našoj državi, naši ljudi mogu biti sigurni da će im se pružiti adekvatna zdravstvena zaštita, vrlo visokog standarda, što mi osobito u našem području dijalize i nefrologije već dugo, dugo godina njegujemo i zbog toga tako često organiziramo naše skupove, simpozije, konferencije, imamo kongres svakih 3 godine. Mislim da smo na tom planu dosegli zaista evropsku razinu i prema kolegama iz Europe nemamo se čega stidjeti. Evo, prije svega meni je drago da smo mi domaćini ovog simpozija. Mi ove godine obilježavamo 25 godina rada naše dijalize. To je četvrt stoljeća, nije malo. Ako vidimo da sada godišnje što akutni, što kronični prođe 13.000 pacijenata kroz našu dijalizu. I ono što mene posebno veseli, i to ću i danas ponovo najaviti ovdje, puno smo uložili u zdravstvo vlastitim sredstvima, digli zdravstveni standard i ono što znate, nakon 70 godina obnovili ginekologiju, ali evo, radimo i vidjeli ste i ovaj natječaj za, odnosno dokumentaciju, jel, za središnji paviljon gdje bi bile sve internističke djelatnosti na oko 7000 kvadrata, a naravno tu onda smještena i potpuno nova dijaliza. Ja sam sigurna da u bilo kojoj varijanti, u bilo kojoj poziciji, kraj sljedeće godine će biti taj projekt i završen. Uvjerena sam u to i da ćemo sve od sebe da to i realiziramo. Naprosto to zaslužuju naši građani, to zaslužuje svaki pacijent koji ima potrebu otići ne samo u dijalizu, nego inače kad govorimo o zdravstvu i internističkim bolestima. A ono što je sigurno posebno važno, da bismo time i završili jedan veliki ciklus ulaganja u našu županijsku bolnicu. Posebno mi je drago što će ovdje biti preko 100 doktora koji naravno nisu iz naše županije, posebnih vrsta
vrhunskih stručnjaka. Sigurna sam da će upoznati ova dva dana i naš grad i našu županiju i bilo iz kojeg razloga se i vratiti u grad Sisak, da li poslovno, da li turistički, da li u nekom drugom obliku. Sigurno i da će evo ravnatelj zajedno sa šefom dijalize, doktorom Rožankovićem, i biti dobri domaćini i ja bih rekla onako kako se očekuje ovog simpozija, i da će dati sve od sebe da obrane ono što svi zajedno rade u svojoj struci.